Nisi zaglavljen, samo biraš one day mjesto day one. Misli su važne, ali tvoj život oblikuje ono što radiš, a ne ono o čemu razmišljaš. Hormozi kaže, danas nije nikad bilo lakše uspjeti, ali također nikad lakše biti distraktovan. Visok nivo digitalne distrakcije povezan je sa nižim nivom praćenja ciljeva, većom anksioznošću i smanjenom radnom memorijom. Prosječna mlada osoba provodi u prosjeku oko 4 sata dnevno na društvenim mrežama. To je preko 1000 sati godišnje. Tako da nije istina da nemaš vremena u životu, već nedostatak jasnoće. Šta tačno želiš? Čekanje na motivaciju je razlog zašto se nikad ne pokrećeš. Behavioralna psihologija je jasna. Akcija stvara motivaciju, a ne obrnuto. Motivacija je najviše povezana sa smislom. Da značenje onoga što radimo prevazilazi aktivnost koju radimo u tom momentu. Snažan osjećaj smisla da to što radimo ima veze sa budućnošću, a to ne možeš da dobiješ samo razmišljanje. One day je fantazija, day one je odluka. Razmisli malo o ovom i ako nisi, zaprati me za još ovakvog sadržaja.